Va! Proleo sam sam. Okej, super. Savršen početak, ovo sam riješio onako profesionalno. Toliko jednostavno da sam morao i to zeznuti. Ovo je savršeno počelo, stolica mi je mokra, stol mi je tako ode moje snimanje. I okej, pozdrav. Dobrodošli nazad na kanal, ako niste dio majstri majstrica, klikit će biti negdje dolje. To ste znali. Idića! Hvala. Ovo je... Šta ovo je? Ovo ulazi u kategoriju čudnih intro. I mislim da na ovom kanalu neće postojati kategorija normalnih intro, jer onako nema je. Prva i osnovna stvar, kako ste mi, da li ste mi dobro. Ako niste, komentari su dolje. Psiholog Denzor, trebaju mi naočala se to. Otvori se, hvala. A ako niste dobro, komentari su dolje, ovdje je Psiholog Denzor. Free usluge HR. Šta radim ja? Okej, nema veze, koga bolo briga. Ha, evo da, isto tako imam ove fancy benci rolade, ja sam ih sam radio. Nisam. Imaju čak ovu trešnicu na vrhu, što je uvijek dobar znak, jer onako... Super smo krenuli ovaj video, ovo je savršeno ispalo. Ono što sam shvatio, da što više videa radim, to su mi uvodi sve čudnije. Ali to je okej, jer ovdje imam kolače, roladice. Ovo su najfinije roladice na području ove sobe. Dovoljno dobro, šuti. Tako da onako, hej. Pala mi je trešnica. Pogledaj ovo, pala mi je fucking trešnica. Ova ima trešnicu, okej. A ova nema fucking trešnicu. Gdje je trešnica? Ova stolica ide drito u veš mašinu, drito u lonac smrti. Ima da te sredim jer postala je poprilično onako fucking... Pardon. Nije da se hvalim, ovaj ručnik je još ovdje i nisam obrisao ono što sam prolio jer je to u redu, okej, tako da sad ću to samo sekundica. To je to, jako dobro, savršeno. Uđimo sad u ono što smo krenuli, ono zašto radim ovaj video. Ovo je prvi put da radim ovakav tip videa. Super sam ovdje radi, bravo ja. Prva je osnovna stvar koju ne mogu ne reći, sredan sam kako je prošlo zadnji vlog. Komentari su poprilično pozitivni, drago mi je da jesu. Drago mi je da sam ispred nekog nasmijen. To ne radiš kad imaš sat na ruci, inače se nabiješ ko ja. Ode mi leva ruka je, to nećemo. Evo, ide. Nemoj na pod! Gubim se! Zašto se gubim? Da, naravno, da, počeo sam pričat. Ovo ne radim često, ovaj prvi put da radim ovakav video. Ovo je kratak update o svemu što se trenutačno dešava. U trenutku kad sam izbacio ovaj video, ja sam trenutačno u Pragu, tako da... Nisam doma, nisam uopće ovdje. Ovo je projekcija, znači naš život je lažna, šalim se. Ovo je postalo tmurno u jednom trenutku. U Pragu sam tjedan dana na maturalnom putovanju, tako da me uopće neće biti doma, znači neću moći snimat. Nemojte se brinuti, nemojte se ništa brinuti, zekica, pekica, šta pekica? Nemojte se ništa brinuti zbog toga što sam skombo video dok me nema. Izlazi ili utorak ili sredu, tako nešto. Nisam se posložio, ali tako nešto će novi video izaći. Vezano za video koji će izaći dok sam u Pragu, ne znam kako da ovo kažem, znači gubim se zadnjih 10 minuta na jednoj rečenici jer ne mogu smisliti na šta, boli me briga. Snimao sam novu igricu, izašla je 38. Neću vam previše spojila za slučaj da znate o čemu se radi. Ovo je tip igrice koji je poprilično zanimljiv zbog toga što onako svaki kraj će biti drugačiji za svakoga. Zavisi koliko toga zezneš, tako da... Mislim, prolio sam fucking po stolu, prolio sam po stolici, prolio sam po sebi glup, bacio sam fucking ručnik preko stolice u pokušaj namero uno i... Isto tako, nemam misli da sam zaboravio na vas, za sve one koje čekaju najnoviji Fortnite, cool, funny, epic moments. Nemojte se brinuti jer imam nešto prilično posebno isplanirano za Fortnite. Kada se vratim iz Praga, ću završiti do kraja edit jer jednostavno ne mogu stići. Isto tako, trenutačno smo na 11.910 pretplatnika i to je jednostavno mind blowing. Hvala svima koji prate kanal, nadam se da uživate koliko ja. Potrošio sam vaše vrijeme, potrošio sam svoje vrijeme, nisam išta kvalitetno rekao. Dobar video. Uz sve to imam super dobar Fortnite video na putu prema vama i zavežite mi se za to jer... Znate ono, ako ste u prometu, onda se morate vezati, inače ćete povrnu... Okej, žao mi je, moje isprike, nisam to trebao početi govoriti. Zašto početi govoriti? Hvala svima na gledanju, nadam se da ste uživali i vidimo se u... Kada se vidimo, 2 tjedna se, okej, vidimo, hvala svima na gledanju, ostanite mi cool i peace.